Ok, znači ono što nas čeka, iako nismo pisali ovaj test, čekaju nas linearne jednadžbe. Linearne jednadžbe. Zapravo ne trebate se ništa previše toga bojati, mislim da ste prilično spremni za to. Linearne jednadžbe vi već jeste rješavali i u nižim razredima i radili smo ih u višim razredima, oni su imali oblik s ovim pučicama, ako se sjećate, pa je bilo ono 7 plus kućica jednako je 9. I sad, koji broj uđe u kućicu, odgovarate mi na tako je, u chat, to je 2, u kućicu ide 2. E sad, što to znači? Mi nećemo koristiti kućicu, nego ćemo imati 7 plus x jednako je 9. Ili 12, odnosno, ajmo ovako. Kućica minus 10 jednako je 2. Koliko ide u kućicu? 12 ide u kućicu. 12 minus 10 je 2. Odnosno, x minus 10 je 2. I onda zapisujemo da je x jednako 12, a ovdje zapisujemo da x jednako 2. Kako i na koji način ćemo zapravo ćemo doći do toga? E pa to ćemo raditi ovako. Ako znate, svi znate kako izgleda vaga. Znači, imamo nekakvu vagu i sad s ove strane nešto, s ove strane tu imamo nešto. Ako je ona u ravnoteži, onda je s bilo koje strane da ju gledamo, ona je u ravnoteži. Ako ovdje imamo 12 nečega, a ovdje imamo nešto što ne znamo koliko je, i plus 5 nečega. Možemo li odrediti koliko je onda to nešto? Koliko je taj x? Sedam, tako je. Znači 12, mora tu, ako ima tu 12 nečega, onda i tu isto tih mora biti 12 nečega, pa je x jednako 7. E sad, kad bi ovdje imali 12 i ovdje imali 12, i to bi sve skupa bilo u nekakvoj vagi, ako bi ovdje oduzeli 3, što bi se dogodilo? Ova tu bi zapravo bila lakša i otišla bi gore. Da bi one dalje bilo u vagi i ovdje bi trebalo oduzeti 3. Onda bi ovdje imali 9, ovdje bi imali 9 i vaga bi i dalje stajala kako treba. Da smo istu stvar napravili, recimo opet nekakva vaga, i ovdje da smo ih imali 10 i ovdje 10 nečega, ovdje dodali 5, što bi trebali ovdje napraviti? Isto dodati 5 da se ništa ne dogodi. E sad, što to znači vaga u odnosu na ovu našu jednadžbu? Pa ništa drugo, ovaj tu znak je jednako. Ovo je jedan dio vage, ovo je drugi dio vage. I mi zapravo želimo naći ta jednakost da to bude u vagi. Tu i tamo neko upada unutra, pa moram naknadno dodavati. Ok. U redu. I sad idemo pogledati sljedeće. Imamo x minus 4 jednako je 3. Svi možete odmah vidjeti da je x jednako 7. Tako je, x je 7. E sad idemo pogledati malo na koji način zapravo ćemo to i probati izračunati. Koja je suština linearnih jednadžbi, jer neće uvijek biti tako jednostavno. Imat ćemo i jednadžbe 3x plus 8 minus 9 jednako je 2x plus 5 i tako dalje.
da li ovu jednadžbu možete na pamet izračunati? Znači ovu jednadžbu nije moguće izračunati na pamet. Pa ćemo sad isto ono što ćemo koristiti na ovoj jednadžbi koja bude kompliciranija, ćemo ju probati na ovom jednostavnijem dijelu objasniti. Znači što se zapravo dešava? Ovdje ovu četvorku želimo nekako maknuti, jer četvorka u 4, taj 4, odnosno minus 4 i x ne možemo zajedno ni zbrojiti, ni pomnožiti, ni oduzeti, ne možemo s njima ništa napraviti. Ali tu četvorku možemo raditi zajedno sa trojkom. Pa ćemo napraviti sljedeću stvar. Ovu tu minus četvorku ćemo prebaciti preko na drugu stranu. Prepisat ćemo ono što nam tu ostaje, to je x jednako. Ovdje nam ostaje trojka i što se dešava? Minus četvorka mi prelazi na drugu stranu. Ako mi nešto prelazi na drugu stranu, automatski mi mora mijenjati i predznak. Pa će tu biti plus 4. I što se dogodi? X jednako 3 plus 4 je 7. To je zapravo ono što je to, to je rješenje naše jednadžbe. I to će biti cijela mudrost tog našeg rješavanja jednadžbi, da pazimo, da stavimo zajedno one x-eve koje smo naučili da ih možemo zajedno zbrajati i one koji nisu x da ih možemo zajedno zbrajati. Ivano, imaš pitanje? Htio sam reći, ako je tu na primjer ovo 7 plus x jednako 9, onda trebamo zbrojiti, oduzeti. Tako je, znači onda će ovdje gore, kad smo tu na ovom gore zadatku za tu istu stvar, tu imamo ovaj tu, prelazi opet na preko stranu. Ovo ostane x, x jednako, ovdje ostane 9, znači oni koji ne mijenjaju stranu, ne mijenjaju ni predznak, ali onaj koji mijenja stranu mora promijeniti i predznak. I to je onda 9 minus 7. To su samo nepoznanice. I to je x je 2. I to ti je to. Ok. Laple? Čekaj, zašto nije ulovilo? Alo? Laple? Ja se ne razumijem, znači u ovom primjeru ovo x minus 4 jednako 3 kad ste prebacivali, zašto ste ja promijenili preznak? Pa zato, jer ako sam ovdje dodao, tu sam dodao 4, ako to pratimo kao vagu, ovdje sam dodao 4 i sad mi je plus 4 minus 4 mi daje 0, je li tako? I ovdje mi nestane, to mi jednostavno nestane, to će postati 0. Ali ako sam s ove strane dodao 4, što se tu dogodilo, tu isto moram dodati 4. Pa to je ono što sam tu napisao. Tu mi je ta četvorka. Znači dodao sam s lijeve i s desne strane sam dodao istu stvar. Dodao sam 4, samo što je taj 4 i minus 4 jednostavno postao 0, a s ove strane taj plus 4 ostao. Da se ne mučite svaki put s tim, što ću sad napraviti, pa ono da pišem plus 4 tu, plus 4 tu, to se jednostavno svede na to da se taj broj koji je tu pređe na drugu stranu i promijeni predznak. U suštini je to dodavanje iste količine na lijevu i na desnu i na desnu stranu. Imam još nešto. Da? Mogu li navete? Pa odi. David? Da li postoje slučajevi kad nećemo morati mijenjati predznak? Kad god prelazi preko znaka jednakosti, mora promijeniti predznak. A. Znači, u bilo kojem slučaju, kad on prelazi znak jednakosti, znači kad mijenja stranu, što znači da mijenja, ide s jedne na drugu stranu vage, on mora promijeniti predznak. Ok. To je u bilo kojem slučaju. Isto tako ćemo imati kasnije ove x-ave koji će biti tu s ove strane, pa ćemo ih prebacivati na ovu stranu, on će isto mijenjati predznak. Čim prelazi znak jednakosti, promijeni predznak.
I to je to. Ora. Cool. Ovaj Leon se pokušava i pokušava. Tara, ti si još imala pitanje? Da, znači ako ćemo imati test, s obzirom na to kako je krenulo, hoćemo li morati, na primjer, pisati ovo x jednako 3 plus 4 i x jednako 7? Ili ćemo moći samo napisati rješenje? Znači, stvar ti je o tome što kasnije nećeš imati ovako, nećeš ovako imati jednostavnu stvar. Nego ćeš imati nešto toga i onda ćeš si morat zapisati još taj pomoćni. A uvijek ako si nećeš sad pisat, onda ćeš kasnije zaboraviti to. Zaboravit ćeš to pisat, jednostavno nećeš se naučiti da zapisuješ i tu ćeš imati kasnije problema. Zato vam velim, Leonardo, molim, prestani sa točkicama. Znači, ometa me isto to kao i da smo na nastavi. Ok, hvala. Je to. Pitanje, a šta ćemo sa ispitima? Ispite ćemo vidjeti. Ovaj tjedan sigurno ništa. Pokušavam naći nekakvo rješenje koje bi bilo i za jedne i za druge ono najpovoljnije. Za sad trenutno još nema, radim na nečemu, ali još uvijek nije to 100% ono što bi ja htio. Pa dok to dobijemo, ćete dobiti informacije. A i čekamo da vidimo ovaj tjedan što će biti, da vidimo će to, ja pretpostavljam da neće završiti to prije, da će trajati to još neko vrijeme ta nastava na daljinu, pa tako da ćemo morati naći nekakav način kako ćemo ocjenjivati, neće ćemo vidjeti bez ocjena i odnosno kad se vratimo u 6. mjesecu ćemo imati hrpetinu ispita, to opet nije dobro. Ok, idemo dalje, još par zadataka riješiti vezanih uz ovaj na ovaj način. Ako imam 3 plus x je 8, pa onda imam minus 2 plus x je 9, pa imam x minus 3 je minus 5. Če ovdje mi kaže, ako slučajno za 10 minuta prekine sve to skupa, znajte da smo onda gotovi sa satom, pa ću vam ostatak stvari koje su bitne ostaviti na Jammeru. Sad molim bez podizanja ruke da u ovih 10 minuta barem par zadataka riješimo. Ok, imamo 3 plus x je 8. X želimo ostaviti na ovoj strani, ovaj 3 ćemo staviti preko na drugu stranu, što znači 8 minus 3, x je 5. S ove strane opet želim ovaj minus 2 ću prebaciti na onu stranu, x je pozitivan, ostaje tu, 9 imam ovdje, 9, sad minus 2 prelazi na drugu stranu i postaje plus 2, x jednako je 11. I x minus 3, x mi ostaje na ovoj strani, minus 3 prebacujem na drugu stranu, minus 5 ostaje na toj strani, a ovaj minus 3 prelazi u plus 3 i x mi je koliko? Minus 5 plus 3 je minus 2. Molim, Bačić. Ja sam htio rešiti prvi zadatak. Pa dobro, znači rekli smo tu ćemo dolje pisati u četu rješenja, a ovo je isključivo ako neko ima nekakvih pitanja, onda dižete ruku. Dobro. Jer ne, moram naći nekakav način kad znam da moram stati sa nastavom, a kad... jer duže vremena treba kad ja tebe unmutam, pa te opet pogledam, unmutam i tako dalje. Ok,
To smo napravili. Sad imali kakvih pitanja vezanih uz ove, uz ova tri zadatka? Ako nema, onda idemo dalje. Znači, ona stvar koja se dalje može dogoditi, da imamo 5 minus x jednako je 3. Što sad? U ovom slučaju imamo minus x koji ostaje na ovoj strani, pa moramo taj njegov minus x prepisati. A ova petica prelazi na drugu stranu, što imamo 3, više nije 5, nego postaje minus 5. E sad, minus x jednako je 3 minus 5, to je minus 2. E, tu je sad razlika između ovog gdje je x, gdje smo stalno dobivali x-eve, ovdje smo dobili minus x. Minus x je zapravo suprotan broju x. Pa da bi dobili x, jer uvijek je rješenje se prikazuje x jednako nešto, ne minus x. Minus x je njegov suprotan broj. Minus, ako je minus x minus 2, onda njegov suprotan broj mora biti 2. Tako. I rješenje je 2. Provjerimo to. 5 minus 2 jednako je 3. I imamo još dva primjera. Jedan primjer je 12 minus x je 7 i minus 2 minus x je 5. 12 minus x je 7, što znači minus x mi ostaje na ovoj strani. 7 prepisujem s ove strane i ova 12-ica mi prelazi preko na drugu stranu i postaje minus 12. Minus x jednako je 7 minus 12, što je minus 5. Ako je minus x minus 5, onda je njegov suprotan broj 5. I 5 je rješenje ove tu jednadžbe. Sljedeći primjer, imamo opet minus x, jednako je 5 plus 2, jer ova minus dvojka prelazi na ovu stranu i postaje plus. Minus x je 7, a onda je x jednako minus 7. Znači njegov suprotan broj. Ima li pitanja? Ako ima pitanja, dignite ruku. Profesore, znači molim, uvijek kada dobimo nekakav rezultat, moramo na kraju ga pretvoriti u suprotan broj. To ako dobiješ rezultat da je minus x. Znači, kada dobiš da je x, onda ne trebaš, jer imaš već taj njegov broj kojeg se traži. Uvijek tražimo rješenje x. Ali ovdje si dobio da je minus x minus 2, što znači da si dobio rješenje suprotnog broja, a ne onog broja kojeg ti tražiš. Onda samo moraš pretvoriti u suprotan broj. Ali to će biti samo isključivo kad budeš imao minus x tu. Kad budemo imali minus 2, minus 3 ili tako nešto dalje, nećete više morati brinuti o tome da ćete ga stavljati u suprotan broj, nego će automatski riješiti te preznaci će se već riješiti sami po sebi jer ćeš nešto morati množiti. Ok. Dobro, to je to, znači što sad samo imamo x. Pojavit će se dalje da nećemo imati samo x, nego ćemo uz x imati nekakav broj. Što znači 2x jednako je recimo 8. E sad, 2x znači 2 puta x. 2 puta x je 8. Koji broj pomnožen sa 2 daje 8. 4. Naravno, to svi znamo 4. E sad, a kako ste dobili rješenje 4 iz 8 i 2? Što ste trebali napraviti?
A logika, ali koju računsku operaciju si podijeliti, tako je, znači nešto si dijelio. Pa ako ovdje imamo oblik... Evo, dobili smo i najmlađeg člana od 2,5 godine koje je doletio izvana. Dobro, ajmo mi nastaviti dalje. 8 smo dijelili s 2. E, ovdje želimo dobiti samo x. Pa, da bi dobili samo 2x, moramo podijeliti sa 2 da bi dobili x. Znači, 2 podijeljeno s 2 je 1. Da bi dobili nešto kao što je ovdje gore. A 8 tako i tako moram podijeliti s 2. Ovako ćemo zapisivati crta podijeljeno sa 2. To znači da čitavu jednadžbu i lijevu i desnu stranu množimo sa istim brojem 2. Kada 2 podijelimo sa 2, dobit ćemo 1 i ovdje će nam ostati samo x. A kada 8 podijelimo sa 2, dobit ćemo broj 4. I što smo dobili? Dobili smo rješenje koje smo i tražili. 2 puta 4 je 8. 3x jednako je 12. X je. Koliko? X je također 4. Što? Ovaj put lijevu i desnu stranu dijelimo sa brojem koji se nalazi opet uz x. Tako da ovdje dobimo x podijeljeno sa 3. 3 podijeljeno sa 3 je 1, što nam ostane samo x. 12 podijeljeno sa 3 je 4. Evo, dobili smo rješenje. 2x jednako je 10. Sa koliko moramo dijeliti ovu jednadžbu da dobijemo samo x? S koliko moramo dijeliti, ne koliki je rezultat, nego s koliko moramo dijeliti čitavu jednadžbu? Ovdje smo dijelili sa 2 jer je 2 bilo ispred x. Ovdje smo dijelili sa 3 jer je 3 bilo ispred x. A ovdje moramo dijeliti opet sa 2, tako je, dijeliti sa 2, da bi ovdje dobili, oslobodili x i 10 podijeljeno sa 2 je 5. To je ono što ste napisali da je rješenje. Ima li pitanja? Ivano? Prije nego što završi, sad htio bih pitati, znači ako je neki broj ispred x, onda je uvijek puta. Tako je, znači ako imaš 2x, 3x, 5x, jednu polovinu x i tako dalje, što ćemo kasnije,